Ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Dobar dan, u emisiji gledajte. Nakon snažnog pritiska zapadnih lidera uslijed posljednjih tenzija na sjeveru Kosova, premijer Albin Kurti najavio mogućnost održavanja novih izbora na sjeveru Kosova. Hoće li sarajevski studenti moći polagati ispite ili braniti diplomski rad ako retroaktivno ne uplate školarinu koje su na početku godine bili oslobođeni? Poštivanje različitosti kulture, običaja i tradicije, cilj napretkove likovne radionice održane u Doboju. Nakon neuobičajeno snažnog pritiska zapadnih lidera uslijed posljednjih tenzija na Kosovu, premijer Albin Kurti je najavio mogućnost održavanja novih izbora na sjeveru Kosova. To je sinoć u Moldavi potvrdila i kosovska predsjednica Vjosa Osmani. Šef europske diplomacije Josep Borrell je na mrežama objavio da nasilje mora biti kažnjeno, a vlastima u Prištini poručio je da odmah moraju biti održani lokalni izbori na sjeveru Kosova, osigurano sudjelovanje kosovskih Srba u izbornom procesu, te osnovane zajednice općina sa srpskom većinom. Do zaokreta u stavu kosovskog premijera Kurtija došlo je nakon snažnih upozorenja američkog državnog sekretara Blinkena, ali i senatora zaduženih za vanjsku politiku, kao i zamjenika savjetnika za nacionalnu sigurnost SAD-a Johna Pajnera. Opravdanje kako na sjeveru ne demonstriraju građani, nego kriminalne grupe, jednostavno nije pilo vode jer su napadnuti pripadnici međunarodnih trupa angažirani na Kosovo. Stoga su zahtjevi prema Prištini vrlo kratko sročeni. Naši zahtjevi za obje uključene strane su jednostavni. Angažman Kosova na organiziranju novih izbora u 6 općina i jasno učešće Srba na tim izborima i da Kosovo riješi pitanje zajednice srpskih općina. Prije svega činjenica je da predsjednik Francuske i ja, ali i drugi, kao što je gospodin Borrell, ulažemo velike napore da bismo osigurali da dođe do deeskalacije tenzija. To je zadatak za koji osjećamo veliku odgovornost jer smo veoma blizu postizanja strukturalnog i trajnog rješenja za sukob između Kosova i Srbije. I šef evropske diplomatije Josep Borrell je nakon sastanka sa kancelarom Scholzom i predsjednikom Macronom ponovio da se moraju održati novi lokalni izbori na sjeveru Kosova, osigurati učešće kosovskih Srba u tom izbornom procesu i početi osnivanje zajednica općina sa srpskom većinom. Vučić je reagirao diplomatski, dok je Osmani nastavila optužbe. Ono što je u ovom trenutku ključno jeste da Srbija prestane podržavati te kriminalne bande koje uzrokuju većinu problema na sjeveru Kosova, ali i u ostalim dijelovima naše regije. Drugo, potrebna je potpuna provedba sporazuma jer Vučić kontinuirano govori da ih neće provoditi. Znate da nisam optimističan po prirodi, ali vjerujem da ljudi sada imaju pravu sliku dešavanja na Balkanu. Nije bitno jesu li neke zemlje priznale ili nisu priznale nezavisnost Kosova. Smatram da je veoma jasno da ne postoji jedan krivac kako je uvijek obilježavana Srbija. Zapadni lideri su jednoglasni u jednom. Ukoliko ne budu urađene stvari koje su predočene vlastima u Prištini, bit će ozbiljnih posljedica za odnose sa Kosovom. Američki senat usvojio je zakon koji su ispregovarali predsjednik Joe Biden i predsjednik zastupničkog doma kongresa Kevin McCarthy za podizanje gornje granice američkog duga na 31.400 milijardi dolara. Senat je sa 63 glasa za i 36 protiv izglasao zakon koji je prethodno usvojen u zastupničkom domu nakon višemjesečnih razmirica između demokrata i republikanaca. Ministarstvo financija upozorilo je ranije da neće moći plaćati svoje obveze ako do 5. lipnja ne bude donesena ta mjera. Ograničavanje federalnog zaduživanja biće suspendirano do 1. siječnja sljedeće godine. Ovo je zahtijevalo dvostranačko rješenje, tako da mi je drago što smo usvojili ovu izuzetno važnu legislativu kako bismo podržali američke porodice, održali programe od vitalnog značaja i što je najvažnije izbjegli katastrofalnu nemogućnost podmirivanja dugova. Član državnog predsjedništva Denis Bećirović je razgovarao s članovima radne skupine za regiju Zapadnog Balkana
koje je pozvao da po uzoru na Sjedinjene Američke Države i Ujedinjeno Kraljevstvo uvedu mnogo oštrije sankcije prema Miloradu Dodiku. Deblokiranje određenih financijskih sredstava Europske unije predstavlja predsjedniku RS-a koji otvoreno provodi antidržavnu i antizapadnu politiku, kaže Bećirović, predstavljalo bi užasno loš potez. Podsjetimo, jučer je u Mostaru Milorad Dodik istakao da je pozitivno što njegovi partneri iz državne vlasti na međunarodnoj sceni lobiraju i zalažu se da se RS-u deblokiraju financijska sredstva. U znak solidarnosti sa rudarima iz Zenice, koji su već 9. dan u radničkom neposluhu, sindikat radnika rudnika u Federaciji je u svih 6 rudnika u sastavu koncerna najavio štrajk upozorenja koji će biti održan 5. i 6. lipnja od 7 do 8 sati. S obzirom na to da se potrebi i zahtjevi radnika ignoriraju te da u proteklom razdoblju nije bilo socijalnog dijaloga, rudari najavljuju i prosvjedni skup u četvrtak 8. lipnja pred zgradom Elektroprivrede Bosne i Hercegovine i sjedištem Vlade Federacije. 4 uposlenika općine Stari Grad koji su privedeni u akciji Federalne uprave policije nakon saslušanja u kantonalnom tužiteljstvu pušteni su na slobodu i u daljem postupku će imati status svjedoka. Potvrđeno je ovo za našu televiziju. Naime, jučer su privedeni Adela Plakalo, Aldijana Kavazović, Adis Hađović, pomoćnici nedavno uhićenog načelnika općine Stari Grad Ibrahima Hadžibajrića, te općinski pravobranitelj Enes Smajlović. Rektor Sarajevskog univerziteta obratit će se medijima. Naime, odluka Senata Univerziteta u Sarajevu, kojim su studenti s prosjekom 8 i više bili oslobođeni plaćanja školarine, stavljena je izvan snage odlukom inspekcije još u veljači. Studenti sada ne mogu izaći na ispite ili braniti diplomski rad ako ne uplate punu cijenu školarine. Zatražili su žuran sastanak s predstavnicima vlade kantona Sarajevo, očekujući da njihov problem bude riješen. Trenutno vam ove slike govore o tome kako bismo u ovom momentu trebali biti sretni jer smo jučer položili posljednji ispit na medicinskom fakultetu, a mi se brinujemo hoće li nam dopustiti da branimo svoj diplomski rad. Moje kolege i ja smo na početku ove godine bili oslobođeni plaćanja školarine od 6.000 maraka jer smo imali odlične prosjeke u prethodnoj. Jutros nam kažu kako moramo uplatiti tih 6.000, inače ne možemo diplomirati. Konkretno stomatološki fakultet, tu dekan od samog početka nije dozvolio studentima da budu oslobođeni školarina, nije ih upisao na fakultet. I sada imamo jednu situaciju da je zabranjen izlazak na ispite i automatski ako niste upisani na fakultet ne možete ostvariti pravo zdravstvene zaštite jer ne možete izvaditi potvrdu da ste redovan student kako biste bili zdravstveno osigurani. Dakle, tu se javlja onda jedan niz novih problema sada, kada studenti trebaju da izađu na ispite, trebaju da diplomiraju, imamo problem dakle da traži se uplata te školarine. S ciljem promoviranja tolerancije i međusobnog razumijevanja kroz kulturu, Dobojska podružnica Hrvatskog kulturnog društva Napredak je u ovom gradu upriličila kreativnu radionicu crtanja i slikanja za djecu i odrasle. Predstavilo se 30 sudionika koje su poruku mira i razumijevanja poslali različitim motivima i tehnikama likovnog izražaja. Kulturni dom Petar Ajvazović bio je mali da primi sve etablirane, ali i umjetnike početnike koji su željeli da uzmu učešća u radionici, pa se i dvorišta zašarenilo štafelajima i pastelnim, akrilnim i inim bojama, tehnikama i motivima. Cilj jedne ovakve radionice je upravo druženje, poštivanje različitosti, kulture, običaja i tradicije svih naroda koji žive u gradu Doboju, a i u Bosni i Hercegovini. Mi smo danas od 77 do 7 godina i svi su pristupili na jedan drugačiji način i materijalima i tehnikama, ali zapravo tu je skolone, jeste čar i bit radionice, da se svi kao jedan mehanizam uklopimo, da radimo zajedno, da se družimo, da pričamo, a naravno da i ostvarimo određene rezultate. 13-godišnja Sara Ilić Uskistje kaže od 5. godine. Ovo je njeno prvo učešće na koloniji. Sviđa mi se. Došla sam da vidim kako drugi ljudi crtaju, da od starih naučim nešto novo. Među brojnim motivima Josip Matijević iz Žepča njeguje apstrakciju. A evo i zašto. U prirodu idemo da je gledamo, s ljudima se trebamo družiti kao sada ovdje, a slikanjem trebamo na svijet donijeti nešto novo što nije viđeno.
ne trebamo preslikavati ništa, zato ja radim abstrakciju. Radionicu je finansijski podržao Središnji ured Republike Hrvatske za Hrvate izvan ove zemlje. Za kraj dnevnika još prognoza vremena. Jutros je u Bosni prevladavalo pretežno oblačno vrijeme. Sunčanije je bilo na području Krajine i Hercegovine. Najniža temperatura izmjerena u 8 sati bila je na Bjelašnici 8, a najviša u Mostaru 19 stupnjeva. Danas u Bosni djelomično vedro, u Hercegovini prije podne sunčanije. I dalje se nastavlja razdoblje nestabilnog vremena. Od sredine dana prema večernjim satima širom zemlje mogući su lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom. Vjetar slab u Bosni sjevernog smjera, a u Hercegovini jugozapadnog. Najviša dnevna temperatura od 19 do 25, na jugu zemlje do 28 stupnjeva. Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.